Dobar dan, ovo je Pravi ugao na radio televiziji Vojvodine. Ja sam Ljubica Gojgić. Pre 30 godina nastala je novinska agencija Fonet. Njen osnivač Zoran Sekulić kaže da je nastala iz očaja u vremenu zla, kao prigovor savesti i profesionalni, moralni i ljudski nalog. 3 decenije kasnije, sinoć na obeležavanju ovog jubileja, Zoran Sekulić konstatuje da građani Srbije zaslužuju bolje medije. Zaslužuju, kaže, novinare i urednike koji rade u javnom interesu, ali i vlasnike koji ne trguju uverenjima, već znaju pravu meru javnog i legitimnog poslovnog interesa. Zaslužuju novinarstvo kojim će verovati, zbog koga neće biti razočarani, rezignirani i apatični. Zoran Sekulić, novinar, a onda osnivač, direktor i glavni odgovorni urednik agencije Fonet u studiju. Dobar dan, hvala što ste ovde. Čestitam vam jubilej. Hvala i na pozivu, a i na čestitke. Nije malo 30 godina u novinarstvu. Pa da ste samo radili za nekog direktora i glavnog urednika, bilo bi dosta, ali nosili ste i onaj deo menadžerskih posla. U novinarstvu je zapravo 40, skoro i 1 godina, ali je 30 godina Foneta. I to nije bilo kojih 30 godina. Ovi 30 godina zapravo koje su protekle i odvijale se u novinarskom poslu koji se protegao kroz 3 države i kroz 2 veka. Dakle, došlo je do smene epoha, a za sve to vreme se zapravo problemi s kojima se suočavaju i novinari, i mediji, medijska scena u suštini nisu promenili. Promenili su se konteksti, ali se problemi medija nisu bitno promenili. Kad je bilo najteže? Rekli ste da je... Imali ste jedan divan govor, čini mi se, koji preporučujem mlađim kolegama da pogledaju. Možda može da se prikači kao deo neke praktične nastave studentima novinarstva. Govorili ste o tih 30 godina. To su bile godine rada Foneta u 2 države. U 2 veka i 3 države. Tako je. I videli ste i izveštavali o svačemu. Kada je bilo najteže? Pa prvo, najteže je bilo u početnim godinama, pa je onda bilo najteže u vreme bombardovanja, NATO napada na Saveznu Republiku Jugoslaviju, pa je onda bilo opet teško posle bombardovanja u posljednjoj godini Miloševićeve vladavine. A onda, i to su sve bile godine potencijalno opasne i po život, ne samo po novinarsku profesiju. Iako mi se čini da je medijska scena onda bila nekako jasnija i ta slika je bila nekako čistija nego što je danas. To će mnogima biti čudno kad vas čuju. Pa pretpostavljam, kontekst je bio ratni. Kontekst je bio zemlja pod sankcijama, ali je bila ta porodica medija koju vlast nije direktno kontrolisala je bila prvo mnogobrojnija nego što je to danas slučaj. Drugo, vlast Slobodana Miloševića nije imala pretenziju da kontroliše apsolutno ceo medijski prostor. Njegov interes je onoliko koliko ja pamtim bila televizija Beograd, bila je politika, politika ekspres, Tanjug i posle eventualno pravilnje ovih komercijalnih televizija. Ali, dakle, na ostale medije nije mnogo obraćao pažnju, sem u slučaju kada bi se osetio direktno ugroženim, bilo on, bilo neko njemu bližnji, što u najdrastičnijoj varijanti pokazuje slučaj zapravo streljanja Slavka Ćuruvije. Zato kažem da su te godine bile opasnije po život. Ove godine ova vlast, dakle nijedna vlast, od kad se ja bavim ovim poslom, zapravo nije gledala, ne govorimo o vremenu SFRJ-a, govorimo od 90-ih na ovamo, nijedna vlast nije tretirala medije kao deo nekog demokratskog procesa, kao nekog ko treba da radi, ni novinare, ko treba da radi u javnom interesu, svi su ih tretirali kao sredstvo. Jedni kao sredstvo za promociju, propagandu ili batinu za obračun sa neistomišljenicima. I tako da samo su se menjale metode, samo su se menjali alati. A s obzirom da se umeđu vremenu od tih 90-ih do sada desila tehnološka i komunikaciona revolucija, da su se pojavile društvene mreže, razne digitalne platforme. To je mogućnosti za kontrolu javnog prostora uvećalo i to je otvorilo potpuno nove profesije. Novinari vaše generacije dele analizu stanja u novinarstvu do 5. oktobra, do 2000. i pre 2000. Dakle, vi ste govorili o periodu vladavine Slobodana Miloševića. Govorimo o novijoj istoriji novinarstva u poslednjih 30 godina o kojima pričamo, a onda je došlo vreme posle 2000. koje gotovo svi opisujemo na isti način, razvejavanje, i vi ste o tome juče govorili, razvejavanje iluzija. To je to, razvejavanje iluzija da i oni koji su vas nekada veoma uvažavali dok su bili u statusu opozicionom, sada na vlasti počinju da vas gledaju drugačije i čuje se ono čuveno, dosta smo citirali tu rečenicu, ko misli da ima neke zasluge, njemu orden, a ne medijski prostor. Fonet je pravi primer, čini mi se, pravi primer toga. Pa da vam kažem, posle promene vlasti najveća promena u našem radu je bila ta što više nismo imali osjećaj da se nalazimo u neprijateljskom okruženju. Nismo imali osjećaj ni da se nalazimo u prijateljskom okruženju i moja ideja nije ni onda ni bilo kada bila da se nalazimo u bilo kakvom i bilo čijem prijateljskom političkom okruženju. Moja ideja je bila da se, ako ikako moguće, medijska scena kroz striktnu primjenu regulative dovede u red, da se poštuju profesionalni i etički standardi i da se uredi medijsko tržište i da se akteri na medijskom tržištu postave u ravnopravne startne pozicije. I ako su dobri, imaće prostora za rad i napredak, ako nisu dobri, neka menjaju posao. To se, međutim, nije dogodilo. Dosta ste dali doprinosa tim pokušajima i naporima da se uredi pravni okvir za rad medija u Srbiji. I onda je i vi i dosta kolega je prilježno radilo na medijskoj strategiji, na medijskim zakonima. Verovatno vam nije bilo prijatno kad čim se pomenu medijska strategija i zakoni, kolege iz redakcije vam kažu koga briga za medijsku strategiju i medijske zakone kad je život nešto drugo. Mi smo se sad našli u situaciji da ta medijska strategija i unapređeni medijski zakoni, a takvu ocenu su dali Savet Evrope, Evropska unija, služe nekada kao smokvin list, da se pokrije pravo stanje u medijima koje je daleko od onoga, od onakvog kakvo bi trebalo da stvori i ta strategija i ti zakon. Dakle, kad već pominjete moj rad u toj sferi medijske regulative, dakle, nekako moj je pragreh. Ja sam učestvovao u tom prvom pokušaju, 2011. kada je Srbija donela svoju prvu medijsku strategiju, i to ne zato što je nešto bi iskreno želela da unapredi medijsku scenu, nego zato što je žurila da podnese kandidaturu za prijem u Evropskoj uniji, pa je to bio jedan od uslova. I tada sam bio jedini predstavnik novinarskih i medijskih udruženja u tadašnjoj radnoj grupi koja je imala u doba premijera Cvetkovića mesec dana da to uradi. 3 ili 4 godine kasnije, kao rezultat te strategije, doneti su ti famozni medijski zakoni kojima je odlučeno da država izađe iz vlasništva u medijima, i tim zakonima su aplaudirali i u medijskoj zajednici i u državi koja se time hvalila, a i u Evropskoj uniji. Ispostavilo se, međutim, da je taj proces ozbiljno politički zloupotrebljen, da se izrodi u svoju suprotnost, kao i sistem koji umjesto direktnog budžetskog finansiranja predvideo sufinansiranje projekata u javnom interesu, što je također politički i stranački zloupotrebljeno. I od tog trenutka ja izlazim iz bilo kakvih više akcija novinarskih, medijskih, institucionalnih, da se bavim uopšte medijskom regulativom. Sa ovim procesom usvajanja nove medijske strategije i izmena ovih zakona uopšte nemam nikakve veze. Potpuno sam, Englezi imaju reč disillusioned. Dakle, nemam trunke zaista iluzije. U zakonima mogu da pišu najbolje odredbe i najplemenitija rešenja. Ne samo u zakonima o medijima, nego generalno. Ako i nema političke volje se ta stvar primeni, od toga nema ništa. To je mrtvo slovo na papiru. Pomisleće neko, čekajte, da li pričate o Zoranu Sekuliću, čoveku koji je napustio novinarstvo i otišao u neke sigurnije vode PR-a, ili o Zoranu Sekuliću, čoveku koji je i takav lišen iluzija, 30 godina već na čelu Foneta i direktoruje i urednikuje jednoj grupi ljudi, jednoj redakciji kroz koju je prošlo više stotina novinara i saradnika. Da, ja tu ne vidim neku kontradikciju. Novinarstvo je profesija, moja prvenstvena vokacija je novinarstvo. Ja sam od prvog dana prinudno direktor. Dakle, i moja uloga u celoj toj stvari nije bila, niti jeste da šefujem, još manje sam raspolagao resursima da se tu ponašam kao neki pravi vlasnik. Ja sam se tu ponašao kao direktor i vlasnik koji štiti integritet posla i ljudi koji tu rade. I tačno da je tu radilo i radi sve zajedno, možda danas i više od 700 ljudi. I tačno je da sam ja kao direktor štitio glavnog urednika u sebi. Dakle, nisam uradio o glavi, a on nije imao potrebe da se rita i da pruža otpor direktoru i vlasniku. Što je idealna pozicija koja se ne sreće tako često u medijima. Ima još jedan razlog da vam kažem. Mislim, ja onako od prvog do današnjeg dana baveći se ovim poslom, naravno sam primoran da budem ekstremno nepoverljiv prema svim pokušajima iskrenih ili lažnih ili pritvornih partnerstava i savezništava, i svoju ulogu sam održavao na ovom mestu zato što sam štitio firmu od neprijateljskih preuzimanja. Dajte dobar šlagvort. I nepristojnih ponuda. Da vas pitam, kako gledate i postoje li u Srbiji nezavisni mediji? To je jedna zanimljiva debata jer smo mi u javnom govoru razne reči kompromitovali. I nezavisno novinarstvo, odnosno imenica reč nezavisno koja se vezuje za novinarstvo je također kompromitovana. I to je politički kompromitovana, mada moram priznati da su i sami mediji i novinari ušamčani u rovovima se vam tome dali doprinos. Mene kad pitate zašto i kako ja doživljavam i vidim nezavisno novinarstvo, onda pre svega imam u vidu odgovornu i autonomnu uređivačku politiku. Dakle, za mene sloboda medija znači odgovornost. Za mene sloboda medija ne znači da pišeš, govoriš i radiš šta ti padne na pamet. Za mene sloboda medija znači da preuzmeš odgovornost za javnu reč, za onu koju si izgovorio i napisao. Ja sam učen novinarstvu koje je počivalo na jednom principu, danas, nažalost, potpuno zaboravljenom, a on glasi: činjenice su svete, a komentari su slobodni. Danas je, međutim, situacija na javnoj i medijskoj sceni takva, u najvećoj meri, da dominiraju uverenja i emocije. I u javnosti dominiraju uverenja i emocije. U takvom novom svetu, koji se razlikuje od onog sveta u koji ste ušli kao novinar i radili 30 godina kao vlasnik i glavni urednik i novinar u Fonetu, da li se priča o javnom interesu sada priča kao deo istorije novinarstva u Srbiji, naspram današnjeg trenutka realnosti kada treba prihvatiti da javni interes nije prvi interes, nego da to jeste interes onoga ko ti je vlasnik ili na neki način upravlja financijama pre svega, onoga ko je donator, ko je sponzor, dakle kod koga je kesa s novcem. Pa ja ne znam da sam baš najbolji sagovornik na tu temu, mogu da govorim samo na osnovu sopstvenog iskustva. Samo dve rečenice da dovršim na temu nezavisnog novinarstva. Dakle, odluke o tome šta i kako radimo donosimo sami. I za to preuzimamo odgovornost. I kad uradimo nešto dobro, naše je, i kad pogrešimo, naše je. Nema toga koji nije pogrešio. Ali greške koje pravimo nisu greške iz namere, nisu greške po nalogu, nisu greške sa nečijom dozvolom. Ali ako odluke donosite sami, odbijate nepristojne ponude, koliko često kasni plata u Fonetu? Da vam kažem, kasnila je i prošli smo kroz neopisive periode. Dakle, i stalno smo pokušavali, bilo je perioda kada je firma visila bukvalno u koncu, bilo je perioda kada smo morali da pribegavamo ozbiljnim kreditnim operacijama kad je neko hteo da nam da kredit, bilo je perioda kada su kasnile plate i po 5-6 meseci. To sad protekli godine i nešto dana više nije slučaj zapravo od korone i od onog perioda kada je država rekla a sad ćemo 3 meseca da subvencionišemo minimalce, oslobodit ćemo poslodavce poreza i doprinosa, pa smo mi uzeli te minimalce, dodali razliku i nadoknadili 3 od 5 zaostalih plata. Posle smo korak po korak zatvorili te 2. Tako da sam ja prvu firmu doveo u situaciju da nema strateška dugovanja prema ljudima. A onda smo uvodeći nove proizvode, kao što su videoservis, televizijski formati, odnedavno i živi televizijski prenosi, čime se novinske agencije nikada nisu bavile, odnosno televizijski prenosi uživo, otvarali stalno prostor za potencijalno nove prihode. I dan danas, pomenuli ste donatore i sponzore. Fonet nema sponzore. Javlja se na konkurse za razvojne projekte. Ali u strukturi naše prihoda je znatno više sredstava koja dolaze sa tržišta nego sa konkursa. Kad kažete nepristojna ponuda, šta je za jednog, kada bi trebalo da date sada savjet mlađim kolegama i uputstvo gledalcima da prepoznaju, šta je za jednog novinara nepristojna ponuda koju treba da odbije? Pominjao sam u nekoliko navrata javno i malo mi je nezgodno da se ponavljam. Ali jedan od mojih prijatelja svojevremeno rekao, znaš, novinari su nekad bili na ceni, a sad su cene na novinarima. I dakle, ja živim u uverenju da možda sve ima svoju cenu, ali da sve stvari nisu na prodaju. Dakle, vi možete da kupite nečije, uslovno rečeno da kupite, da platite nečiji kvalitetan vrhunski rad, ali ne možete da kupite ni njegov profesionalni standard, ni njegove etičke standarde, ni njega kao čoveka. Ljudi nisu na prodaju, po mom mišljenju. Nažalost, ova novinarska profesija je dovedena dotle da je postala skoro sramota reći čime se bavimo. A s druge strane, možda se postavi pitanje da li je to baš tako da ljudi nisu na prodaju u našoj branši koja se ne kotira baš dobro. Mi kad hoćemo da razgovaramo sa predstavnicima vlasti, pravosuđa, mi kažemo, vidite, tako mali procenat ljudi veruje vladi, recimo. Pa onda pravosuđu isto malo, a onda oni odgovaraju, pa da, ali ni vama, novinarima, se ne veruje baš. ne veruje baš puno. Ova kampanja koju vodite neko vreme, skrećući pažnju na 30 godina svog postojanja, ima i nekoliko poruka, sad će to kolege pokazati, gde zapravo podsjećate da, na primjer, da ste se bavili desetinom hiljada tema, ali da nijedna nije naručena. Da imate desetine hiljada video snimaka, da nijedan nije izmenjen u smislu fejkovanja. Da imate milion fotografija, da nijedna nije zloupotrebljena i da imate jednako veliki broj vesti objavljenih, stotine hiljada, da nijedna nije lažna. U nekom drugom svetu, u neko drugo vreme, odgovorili bi vam ljudi, pa šta, to je abeceda naše profesije. Mi smo se izgleda toliko odmakli od te abecede ili azbuke da su ovo na što vi skrećete pažnju sada velika postignuća u novinarstvu. Vi ste upravo, to su stvari koje bi trebalo da se podrazumevaju. Ali s druge strane, da budemo iskreni, mnogo ljudi se u Srbiji bavi novinarstvom, ali je manjina zaslužila da se zove novinar, a mnogo je više ljudi koji mogu da se nazovu nosačima zvanja. Dakle, ako me pitate oko ovoga, nijedna lažna vest ili nijedna zloupotrebljena. Dakle, ja mislim, ne znam koliko ličnosti, nijedna cenzurisana. Ja mislim da nema zabranjenih tema i da nema zabranjenih ličnosti. Naravno, nema vređenja nikoga, nema zloupotrebe ljudi po bilo kom osnovu, ima kritički, ja prizivam, iščekujem i podstičem, doduše prilično uzaludno, dijalog ljudi koji različito misle. Jedan deo političke scene je naprosto za nas zatvoren. Mi odatle vrlo retko ili skoro nikada ne dobijamo sagovornike. Ne dobijamo ni negativne odgovore na upite. Ne dobijamo naprosto nikakve odgovore. Negde smo izloženi jednom permanentnom, kao nekoj permanentnoj zaviri ćutanja. I onda smo osuđeni na onaj deo javne, uslovničeno osuđeni na onaj deo javne scene koji želi da razgovara, odnosno koji želi da odgovore na pitanja kojim se postavljaju. To je isto jedna vrlo vešta metodologija, čini mi se, koju vlast primenjuje, a to je da vas indirektno zapravo gura u taj uslovno rečeno opozicioni prostor i onda zamenjujući teze govori o opozicionim novinarima i opozicionim medijima, a ne o nezavisnim novinarima i nezavisnim medijima. Rekli ste da ne strepite, sad se mnogo govori o strepnji od veštačke inteligencije koja će navodno biti dovedena i do tog nivoa da će moći da piše vesti, da reprodukuje vesti, pa će uloga novinara biti relativizovana. Vi kažete ne strepite od veštačke inteligencije, nego se bezrezervno odupiremo inteligenciji svemoći, manipulacije, proizvodnje privida i političke kontrole celokupnog javnog prostora. Pa dakle, s jedne strane da objasnim prvo je o veštačkoj inteligenciji. A veštačka inteligencija će biti veliki izazov za medije, ali će na kraju njeni efekti i njena upotreba zavisiti s jedne strane od znanja novinara i ljudi koji će nastojati da koriste neke od prednosti, od poznavanja alata i od mere u kojoj veštačka inteligencija može da bude od koristi u novinarskom poslu. Ne sme da se pređe ili ne bi smelo da se pređe preko te neke granice koja otvara put u takozvani deep fake i manipulacije. Što je sada već dovedeno do visokog nivoa. Ali ovaj drugi deo za koje ste me pitali. Dakle, ovolika kontrola javnog prostora, ovolika količina propagande, ovolika količina diskvalifikacije, diskreditacije ljudi međusobno na javnoj sceni, također zahteva ozbiljnu inteligenciju. Ozbiljnu, ne u smislu sad stavljanja u službu nekog dobra, nego stavljanje u službu odbrane političkog interesa, stavljanje u službu kontrola javnog prostora. Za to treba posjedovati resurse, kapacitete, znanje i inteligenciju. Kada kažete da građani Srbije zaslužuju bolje medije, zaslužuju, a to su citati iz tog vašeg jučerašnjeg govora, dakle, građani Srbije zaslužuju novinare i urednike koji rade u javnom interesu, ali i vlasnike koji ne trguju uverenjima, vlasnike medija, već znaju pravu meru javnog i legitimnog poslovnog interesa, zaslužuju novinarstvo kojim će verovati, zbog koga neće biti razočarani, rezignirani i apatični. To smo pročitali u uvodu za ovaj razgovor. Ko donosi tu prekretnicu? Ako znamo da nijedna vlast neće baš mnogo da učestvuje u našoj borbi za slobodne medije, da ni vlasnici, osim u vašem slučaju, nisu baš uvek spremni da im na prvom mestu bude javni interes, šta onda ostaje? Koja je snaga koja ovo stanje ovakvo kakvo je menja? Da li su to ipak novinari, ponajviše? Da vam kažem, u toj priči nema nevinih. Dakle, mi imamo ulogu i uticaj i doprinos ovakvom stanju na medijskoj javnoj sceni koji u najvećoj meri dolazi iz krugova vlasti. Imamo takav uticaj i doprinos koji dolazi iz korporativnih krugova. Imamo takav uticaj i pokušaj kontrole koji dolazi iz nekih od opozicionih krugova, iz nekih od stranih centara moći. Ali imamo i doprinos novinara. Imamo doprinos novinara koji činjenjem ili nečinjenjem ili nedovoljnim činjenjem ili doprinose ili ne žele da se upuste u borbu, ili kad kažem borbu govorim figurativno, u odbranu osnovnih elementarnih vrednosti naše profesije. Neće da govore javno, neće da, za to je potrebna i elementarna građanska hrabrost, mora da postoji neko iskustvo, nema kalkulisanja. Dakle, juče sam u nekom neformalnom razgovoru rekao, ja ne kažem uvek sve što mislim, ali ono što kažem, to mislim. I dakle, mislim da novinari također snose deo odgovornosti za stanje u kojem se nalaze. Da iskoriste... Oni koji se smatraju novinarima, iako su u manjini i često u rezervatu, a i oni koji se zovu novinarima, a zapravo obavljaju sve druge poslove, a nisu novinarski. Da iskoristim to što ste došli i vaše iskustvo i znanje, kako na pravi način protumačiti rezoluciju Evropskog parlamenta o izborima u Srbiji, koja je danas usvojena većinom u Evropskom parlamentu, od 705 članova, 462 glasalo za, 53 protiv, 43 bilo uzdržano. Između ostalog traži se međunarodna istraga, odnosno da se jednoj ekipi stručnjaka omogući u Srbiji da se uveri o tome šta se događalo pre izbora i za vreme izbora, da se, neki su poslanici govorili o izbornoj krađi, o prevari. U rezoluciji stoji i poziv Evropskoj komisiji koja donosi konačnu odluku da se povlačenje sredstava za Srbiju iz evropskih fondova uslovi pozitivnim odgovorom vlasti na ove nalaze iz rezolucije. Iz vlasti odmah komentar, to je jedna u nizu, bila i proći će. S druge strane, opozicija sa velikim oduševljenjem pozdravlja usvajanje. Šta je realno? Onoliko ko sam ja prvo upućen, na sednici je bilo negde oko 550-560 poslanika, dakle nije bio pun sastav Evropskog parlamenta. Nekih 460 poslanika je glasalo za rezoluciju, ostali su bili ili uzdržani ili protiv. Ono što je za mene glavna politička vest sa tog zasedanja je činjenica da je većina u svim poslaničkim grupama glasala za tu rezoluciju, uključujući i većinu iz krugova Evropske narodne partije, čiji je pridruženi član Srpska napredna stranka. Dakle, to je poruka koju bi vlast i Srpska napredna stranka trebala najozbiljnije da shvate. Da je ova rezolucija doneta 6 meseci ranije i godinu dana ranije, ja bi mogao da je predvidim vrlo ozbiljan politički uticaj na Evropsku komisiju, ali pošto je sada ovaj saziv Evropskog parlamenta praktično u zaustavnom vremenu i Evropska komisija zajedno sa parlamentom... Jesu u Evropskoj uniji na redu izbori. Izbori, tako je. Parlament će biti raspušten u aprilu, ako se ne varam. Dakle, sve i kad bi vlasti u Srbiji prihvatile da se sprovede neka međunarodna istraga, jer to ne može da se izvede bez saglasnosti vlasti, bojim se da ne bi bilo dovoljno vremena da se dođe do nekih opipljivih rezultata. Ali to ne znači da ova rezolucija nema političku težinu. Mislim da će vlast pogrešiti kao što je pogrešila, jer je na prigovori iz Evrope i evropskih posmatrača odgovorila pokušajem da ih diskredituje, da ih napada po tabloidima i da ih na neki način ponižava i umanje njihov značaj i uticaj. Tako mislim da će pogrešiti ako budu igrali na kartu koja kaže to je neobavezujuća rezolucija, bit će još takvih. Ovo je do sada po sadržini, po terminologiji i po porukama jedna od najtvrđih evropskih rezolucija o Srbiji. A šta može da bude onda razrešenje? Ukoliko ovde je bio nemački ministar odbrane koji je dao izjavu iz koje se može zaključiti da je on uveren, da je dobio uveravanja od sagovornika ovde predsjednika Republike da će se obratiti pažnja na preporuke OEBS-a i navode o manjkavosti izbornog procesa. Dakle, kao da će se nešto, nekakav gest učiniti. Učinit će se gest. A s druge strane, učinit će se gest. Učinit će se gest. Ja sam uveren da će izbori u Beogradu biti ponovljeni. U junu kada budu redovni lokalni izbori. Da je to taj kompromis. Da, tako je. A da će se to nešto ranije obznaniti. Pogotovo što rezolucija Evropskog parlamenta u stvari u fokus kritike kad je u pitanju regularnosti izbornog procesa, odnosno neregularnost, stavlja Beograd. A i Republička skupština konstituisana i tu se čini da više nema. Proces konstituisanja skupštine nije završen. Dakle, samo su potvrđeni su mandati, a konstituisanje će biti završeno izborom predsjednika, podpredsjednika radnih tela. Ali taj proces vam deluje kao nepovratan ili... Taj proces mi u ovom trenutku deluje kao nepovratan, ali mi ne deluje da će ovaj saziv Skupštine, pa i vlada koja na osnovu njene većine bude kreirana, trajati 4 godine kako je to predvideo predsjednik Srbije. On je ranije u 2 navrata vladama unapred ograničavao mandat na po 2 godine. Sad je rekao da će ova vlada imati 4 godine mandata. Ja u to ne verujem. Mislim da ćemo znatno ranije ići na vanredne parlamentarne izbore. Na jednom drugom mestu važnom u Ujedinjenim nacijama večeras vanredna sednica Saveta bezbednosti na molbu Srbije, a povodom dešavanja na Kosovu. Sednica sazvana jako brzo i uprkos uverenju i samog predsjednika Srbije da verovatno do nje neće doći. Kako to komentarišete i šta se može očekivati na ovoj sednici? Da li je ona podela Rusije i Kina na jednoj strani, Sjedinjene države, Francuska, Velika Britanija na drugoj ili još neko iznenađenje? Pa ja ne verujem da će sednica Saveta bezbednosti uticati presudno na to da vlada u Prištini, njen premijer Kurti, odlože primjenu o uvođenju evra i ukidanju dinara na severu Kosova, ali verujem i na osnovu utiska da se Srbija u tom pogledu nalazi u jednoj međunarodnoj ofanzivi, da predsjednik piše pisma na adrese svetskih državnika, da je tražio prvo hitnu, a onda je posle par dana preformulisano u vanrednu sednicu Saveta bezbednosti, to što je ona sazvana relativno brzo, uprkos njegovom, bar i javnom, iznetom utisku da do toga uopšte neće doći. Ja doživljam kao neku vrstu političkog ustupka Beogradu i davanju prostora, mogućnosti. Dakle, ovog puta tamo ne ide ni premijerka, ne ide ni ministar spoljnih poslova, ide predsjednik lično. Praktično će biti briselski razgovor samo na East Riveru u Njujorku. Albin Kurti, Aleksandar Vučić i Albin Kurti će sedeti u sali. Ja mislim da to je pokušaj na neki način bar delimičnog stavljanja priče o Kosovu ponovo negde u okvire Ujedinjenih nacija, ali mislim da taj pokušaj, kako mi je rekao, ta vrsta korena neće tamo da ostane u nekoj dubini, da će stvari ponovo da se vrate u Evropu, a pogotovo će cela priča dalje zavisiti od ishoda američkih izbora i mislim da se dotle ništa spektakularno neće promeniti. Ima ovde jedan, za kraj da vas pitam, ne mogu da odolim. Ima jedna od poruka Foneta je da ne cenzurišete sagovornike. Da ste u prilici danas, da li biste intervjuisali Vladimira Putina? Da vam kažem, rekao sam na početku razgovora, nema zabranjenih tema i nema zabranjenih ličnosti. To vas pitam zbog fame koja se diže u vezi sa intervjuom koju je radio Amerikanac, Taker Karlson, sada nezavisni novinar, nekada novinar Fox televizije. Dakle, ja, da vam kažem, uopšte me u krajnjoj liniji ne interesuje ni biografija tog čoveka, ne interesuje me ni njegova politička ili lična uverenja. Razgovor sa Putinom u ovom trenutku je ogroman profesionalni izazov. Razgovarati sa njim je više pitanje kakva se pitanja postavljaju, nego što je bitan sam čin. A drugo, razgovor sa njim u ovom trenutku je svetska vest, svetska tema. Možda tu doznamo i kada će ova tragedija u Ukrajini da se završi. Možda tu doznamo i šta će se dešavati na Bliskom istoku. Možda tu doznamo i kakav je njegov odnos prema ishodu izbora u Americi. I tako razne druge teme. U svakom slučaju, nema zabranjenih tema, nema zabranjenih ličnosti. Mada nije nebitan ni tajming, nije nebitan ni moment u kojem se s nekim razgovara. Hvala što ste govorili za Pravi ugao. Zoran Sekulić, novinar, glavni urednik i direktor novinske agencije Fonet, koja je ovih dana proslavila 30 godina od osnivanja. Ostanite uz RTV, vidimo se ponovo u ponedeljak u 17:20.